Alumni udruga Fakulteta strojarstva i računarstva Sveučilišta u Mostaru organizirala je interaktivno predavanje pod nazivom Bosna i Hercegovina i Hrvatska na putu prema industriji 4.0. Uz djelatnike fakulteta predavanju su nazočili gospodarstvenici, a sve s ciljem usklađivanja potreba tržišta rada s ponudom diplomanata fakulteta Mostarskog sveučilišta. Zašto studirati strojarstvo? Jer industrija 4.0 govori o budućnosti i pravcima razvoja tehnologije koja na neki način definira sutra struke koje će se tražiti na širim prostorima Europe pa i svijeta. Ja kažem, pa evo, iz tog razloga je interesantno čuti profesora što će nam danas reći. Iskustva su sa projekata koji mi zajedno provodimo sa Fakultetom elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu na području Hrvatske i BiH, ali i iskustva iz Europe kad se tiče industrije 4.0. Prve tri industrijske revolucije rezultat su uvođenja strojeva, električne energije i informacijske tehnologije. Uvođenje interneta u proizvodnju pokreće četvrtu industrijsku revoluciju. Ovaj novi tip industrije utemeljen je na modelu pametne tvornice ili inovativnog pametnog poduzeća. Više o projektu Incent govorio je profesor dr. Ivica Veža s Partnerskog fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu. Kad dolazimo do neke nove takozvane cyber physical space ili dolazimo do revolucije gdje će strojevi sami razgovarati, sami se kretati i upravljati sistemom, i u okviru toga mi smo prijavili skupa sa Fakultetom strojarstva i računarstva i s Mostara jedan projekt koji se zove Inovativno pametno poduzeće, gdje pokušavamo razviti jedan naš domaći, tako kažem, model poduzeća, jer jednostavno njemačka filozofija, njemački model ili japanski ne može preslikati kod nas, jer mi imamo drugačije obrazovanje, drugačije radne navike. Ovaj slični projekti polučili su rezultate za čiju su primjenu u praksi zainteresirani brojni gospodarstvenici. Kako se moglo čuti na predavanju, industrija 4.0 do 2025. godine bi trebala u potpunosti transformirati industrijsku radnu snagu. Tri su čimbenika koji čine svaki proizvodni i drugi proces: kadar, organizacija i tehnika. Jedno bez drugog ne ide, no kako je zaključeno na kraju predavanja, ulaganje isključivo u tehniku bez educiranja stručnog kadra siguran je put u propast.